Psalmi Davidovi. Psalam prvi. Blago čovjeku koji ne ide na vijeće bezbožničko i na putu griješničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sjedi. Nego mu je omilio zakon gospodnji i o zakonu njegovu misli dan i noć. On je kao drvo usađeno kraj potoka koje rod svoj donosi u svoje vrijeme i koje mu list ne vene. Što god radi u svemu napreduje. Nisu taki bezbožnici, nego su kao prah koji rasipa vjetar. Zato se neće bezbožnici održati na sudu, ni griješnici na zboru pravedničkom. Jer Gospod zna put pravednički, a put bezbožnički propašće.